Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jedan naš i vaš europski format. Moj večerašnji gost je ravnatelj javne ustanove RERA za koordinaciju i razvoj Splitsko-dalmatinske županije, gospodin Jozo Sarač. Gospodine Sarač, dobra vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Na samom početku da objasnimo našim gledateljima, onima koji ne znaju, što je zapravo RERA i čime se vi bavite. Pa kad kažemo RERA, onda se svi poistovijete sa starom lokomotivom koja je vukla Split-Sinj. Međutim, RERA je skraćenica od Regionalna razvojna agencija. Dakle, kad je ustrojena, ustrojena je u tom obliku da skrbi o povlačenju i pripremi EU fondova. Dakle, mi smo novim zakonom o regionalnim razvojima dobili jedan novi format. Dakle, regionalni koordinatori su sada javne ustanove koje imaju javne ovlasti. Dakle, mi smo od 1.1. ove godine tijelo sa javnim ovlastima, sa točno propisanim obavezama i odgovornostima s obzirom na članak 25 zakona o regionalnom razvoju. Dakle, isključivo moramo skrbiti o regionalnom razvoju, o pripremi i provedbi projekata svih javnopravnih tijela. Dakle, ono razlika onog što smo imali do 1.1. ove godine i od danas je što naše radionice vezano za obiteljska poljoprivredna gospodarstva i privatni sektor potpuno moraju preuzeti privatni konzultanti, a mi se isključivo posvećivamo, dakle, javnopravnim tijelima. Potpuna pomoć općinama i gradovima. Dakle, intencija je ministrice regionalnog razvoja našeg nadležnog ministarstva da što više pripremi decentralizaciju ovakvog načina pripreme i provedbe EU projekata koja ne je sada važeća, da u novoj financijskoj perspektivi od 2020. do 2027. dobar dio tih poslova decentralizira na jedinice regionalne samouprave, to jest na županije. Vjerujem da je intencija i ministrice i nadležnog ministarstva regionalnog razvoja da se više sredstava povuče naše općine, naši gradovi, na kraju krajeva i županije, jer generalno, ne znam za vaše mišljenje, ali u društvu se stvorila nekakva sintagma da mi jako loše, jako malo novaca povlačimo iz europskih fondova. Uvijek se uzima za primjer jedne Poljske koja je bila lošija od Hrvatske pa je povukla 85% planiranih sredstava i neke druge zemlje. Koje je vaše mišljenje? Je li mi kao županija i kao država povlačimo dovoljno sredstava? Pa dakle, mojim dolaskom u razvojnu agenciju proučavao sam različite programe različitih država. Između ostalog smo bili više puta u posjeti Poljskoj. Poljska nije potpuno dobar primjer za Hrvatsku. Dakle, Poljska je 10-12 puta veća država od Hrvatske i oni su upravo po modelu decentraliziranih i provedbenih tijela i decentraliziranog raspisivanja natječaja, dakle, spustili na svoje regionalne koordinatore, uvjetno nazvano, s obzirom da su ovaj vojvodstva kod njih, tako da su one na lokalnoj razini i raspisivale pozive i provodile ocjenjivanja i ispuštali sredstva. Dakle, jedan složeniji sustav. Međutim, mi to možemo primijeniti kao u jednom malom, kao mala Poljska, i upravo to je intencija ovog novog zakona o regionalnom razvoju. Međutim, kada gledamo ukupnu alokaciju sredstava koja nam je dodijeljena od nekih 10 milijardi i 700 milijuna eura i kad gledamo što je ministarstvo do danas objavilo poziva, objavilo, dakle, javnih natječaja za dostavu projektnih prijedloga, onda je to više od 6,5 milijardi. A perspektiva ova traje do 2020. Dakle, još uvijek imamo dovoljno vremena za od strane ministarstava raspisati te pozive. Kada gledamo ono što je ugovoreno, onda imamo ugovoreno nekih 6 milijardi i 600 milijuna eura. Dakle, poprilično solidan broj za ovo, 60%. Za ovaj dio programskog razdoblja. E sada dolazimo na realizaciju. Kada pogledamo koliko je to isplaćeno sredstava korisnicima, dođemo negdje sa stanjem od 31.12. na nešto malo manje od 2 milijarde. Dakle, imamo 600 ugovorenog i 2 milijarde isplaćenih sredstava. Dakle, što nam to pokazuje? Da smo dobri u raspisivanju natječaja, da smo realno i solidno dobri u ugovaranju, ali gdje nam zapinje nam provedba.
Sad dolazimo do razloga zbog čega je to tako. Dakle, bilo je dosta dugo usko grlo u ministarstvu s obzirom na povećani broj natječaja, na povećani broj prijava na natječaje korisnika i tu je falilo dosta kadra. Taj dio sada ministarstvo i Središnja agencija za financiranje i ugovaranje kao najveća upravljačko tijelo Ministarstva regionalnog razvoja dosta dobro su to sada iskoordinirali. Sad dolazimo na provedbu projekta kod konkretnih prijavitelja, općina, gradova, javnopravnih tijela razno raznih i tu sada pronalazimo razloge zbog čega je to tako. Dakle, na lokalnim razinama je još manje specifično obučenog kadrova za takvu vrstu poslova i zato nam kaska provedba, između ostalom. Dakle, kaska zbog izuzetno komplicirane javne nabave u Hrvatskoj. Dakle, vi ako niste prema Zakonu o javnoj nabavi raspisali pozive i aktivnosti koji su vam prijavljeni u samom projektnom zadatku, a projektna aktivnost, naravno da ne možete povući sredstva. Dakle, postoje i predfinanciranja, dakle, kada općine i gradovi mogu i dobiti sredstvo za predfinanciranje, dakle, prije no što su potrošili sredstvo određene postotke, ali ta sredstva moraju pravdati po ispostavljenim računima i uvjerenim situacijama. Dakle, je li se možda ovim zakonom, obzirom da smo imali izmjene zakona o regionalnom razvoju, zašto se neke te stvari nisu uredile, a moramo reći pojednostavile? Nažalost, ne odlučujemo samo mi o procedurama. Dakle, procedure su vezane i za Europsku komisiju. Dakle, sve ono što mi dostavimo Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje ili nekom drugom u PT tijelu, jedan ili dva, oni u konačnici to moraju verificirati sa komisijom. Dakle, onda komisija iskontrolira sve ono što su naša provedbena tijela napravila i ako nešto nije dobro i uredno napravljeno kako je to ispregovarano, onda ministarstvo dolazi u situaciju financijske korekcije, dakle plaćanje kazni i penala za nešto što su odobrili, a da to nije prema propisima Europske komisije. Dakle, da bismo to izbjegli, dakle, mi kao javna ustanova smo već cijeli niz godina održavamo EU radionice, EU škole za korisnike iz javnopravnih tijela. Dakle, za općine, za gradove, dakle, dva do tri puta godišnje po 30-ak ljudi školujemo o samoj pripremi, a i provedbi EU projekata. Dakle, nakon toga mi mislimo da su sposobni samostalno bar 40-50% provoditi projekat. Međutim, mi smo i tu na raspolaganju. Dakle, kad imamo jednu tako solidno pripremljenu i školovanu osobu u općinama i gradovima, ako negdje zapne u nekakvoj proceduri, tu mi možemo i tu uskačemo, dakle, da im pomognemo i na nekoliko primjera kada zapnu u određenoj proceduri, nakon koordinacije s nama, ja vjerujem da su, i to je praksa i pokazala, da su oni sposobni, dakle, samostalno privesti provedbu projekta onako kako je i prijavljeno sa projektnim aktivnostima u samoj projektnoj prijavi. Dakle, do sada je kroz naše radionice prošlo oko 500 takvih korisnika i iznjedrilo je cijeli niz jako kvalitetnog kadra. Uglavnom se radi manje više 90% o mladim, visoko obrazovanim ljudima koji imaju različita specifična predznanja iz različitih područja. Dakle, potpuno je irelevantno da li su pravnici, ekonomisti, agronome, biolozi, kemičari. Dakle, imamo svih struktura i tu zaista u mnogome igra i formalna naobrazba, ali i jedna opća kultura, budući da su projekti multidisciplinarni, dakle, sa različitog aspekta se moraju sagledavati da bi se uopće dobio projekt, a onda i u samoj provedbi projekta, s obzirom na i zakon o gradnji, zakon o javnoj nabavi, zavisi o čemu se radi. A recite mi, naši načelnici i gradonačelnici s područja Splitsko-dalmatinske županije, koliko su oni zainteresirani za povlačenje sredstava iz europskih fondova? Koliko vas često javljaju? Ja da sam načelnik, ja mislim da bi vam, što se reče, visio za vratom. Mislim, imamo sredstva koja su naša, koja su nam na raspolaganju. Nekako mi se ne čini da nisu svi toliko zagrijani. Imam zaista krasnih primjera. Zaista krasnih primjera i to su ljudi koji, kako ste vi rekli, doslovno me opsjedaju. Da. Čak ni u onim situacijama kada mi ne pišemo samu projektnu prijavu.
pišu oni sami ili piše neko drugi, ali kad zapnu, onda se ne gleda vrijeme i ja sam na raspolaganju doslovno 24 sata. Na kraj kraja, to su moje bivše kolege, su bilo sad 10 godina bio čelnik u jednom gradu. Znam točno s kakvim se problemima suočavaju. Svaki poziv koji je objavljen, gdje su oni prihvatljivi korisnici, ja im ga osobno šaljem na uvid, dajem se na raspolaganje ja ili moji ljudi. I od 55 jedinica lokalne samouprave ne mogu reći da su loše. Dakle, ima izvrsnih, međutim, ima koji su malo i uspavani. Međutim, kad su infrastrukturni zahvati u pitanju, vodovodi, kanalizacije, dječji vrtiće, bez pripremljene projektne dokumentacije nema ni govora o prijave na poziv kad ga objavi ili ministarstvo ili agencija za plaćanje ili bilo ko. Dakle, dosta dugo treba pripremati projektnu dokumentaciju da biste svi mogli uopće prijaviti na neki infrastrukturni projekt. Moj savjet je uvijek usmjeren općinama i gradovima da počnu na vrijeme projektirati ono što im zaista treba, a ne ono na što misle da bi možda mogli dobiti sredstva. Dakle, što ćete projektirati dječji vrtić ako vam je taj koji imate dovoljan? Možda možete razmišljati o proširenju, o rekonstrukciji u tom smislu. Dakle, preporuka je nikad ne projektirati nešto da bi ciljali natječaj, nego projektirajte ono što vam je potrebno, a onda ćemo tražiti natječaj, javni poziv iz određenog operativnog programa, iz određenog poziva koji je upravo namijenjen vama. Kad se sam natječaj objavi, onda je kasno krenuti u projektiranje, u rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Dakle, dovoljno dugo morate imati korak unaprijed da biste bili uspješni u povlačenju EU sredstava. A kažem, imamo krasni primjera, ne želim ovdje govoriti o imenima. I ono što bih u ovom slučaju naglasio, ako me neko gleda lokalnih čelnika, dakle što sam i naglašavao u redovnim susretima župana i gradonačelnika i načelnika i zadnji put u Makarskoj kad smo bili, dakle ministrica regionalnog razvoja je jasno i glasno dala do znanja da samo pripremljena dokumentacija može igrati za prijavu na natječaj i ta dokumentacija da bude u našoj bazi projekata koje mi vodimo pojedinačno za svaki grad i općinu i svaka grad i općina može ući u svoj dio baze projekata i doslovno navoditi ime projekta, ideja, da li je idejno rješenje, da li ima lokacijsku, da li građevinsku. I to je jedan alat za upravljanje razvoja, između ostalog uloga nas kao regionalnih koordinatora je i upravljanjem razvojem. Međutim, bez saznanja koje su to potrebe jedinica lokalne samouprave, koji su to projekti pripremljeni, niti mi možemo upravljati razvojem, niti Ministarstvo regionalnog razvoja može pregovarati sa komisijom o novom programskom razdoblju od 20. do 27. i definiranjem operativnih programa. Dakle, ne može niko na pamet znati kolike su potrebe za vrtićima, kolike su potrebe za kanalizacijama, za odvodnjama, za grobljima, za svima onima na što se jedinice lokalne samouprave mogu prijaviti. Svakako. A recite vi meni konkretno projekti koje je RERA radila, bilo da ste bili nositelj, bilo da ste bili jedan od partnera, koje projekte bi vi ovako izdvojili kao najzanimljivije ili one koje su od najvećeg interesa za naše društvo? Pa, u ovom trenutku, dakle, RERA provodi 37 projekata kao projektni partner ili nositelj iz kojih financiramo naše plaće. Dakle, plaće u javnoj ustanovi RERA su sve povlačene iz projekata. Dakle, 37 u ovom trenutku projekata je. Mi smo prošlu godinu završili sa 24 projekta. Ukupne vrijednosti projekata su 32,8 milijuna eura do 31.12. Od ove godine mi smo započeli sa novih 14 projekata na teritorijalnoj suradnji preko graničnog programa Hrvatska-Italija. Ti ukupni projekti su vrijednosti još otprilike toliko, malo čak i više, nekih 32,9 milijuna eura. Od toga se samo na aktivnosti RERA odnosi oko 2 milijuna i 900 tisuća eura samo za projektne aktivnosti RERA. Dakle, kad gledamo vrstu projekata, onda bi se malo vratio unatrag. Dakle, obično šira javnost kasnije shvati važnost nekih projekata koje smo provodili.
Evo, recimo, izvojit ću projekt koji smo davno završili, projekt Kamen, Stone. Dakle, suhozidna gradnja. Evo, sad smo svjedoci, prije nešto malo, suhozid je ušao u UNESCO popis zaštićene bašne. A kad smo govorili, a što to suhozid, šta će vam to? Međutim, i to je bila podloga da uđe u UNESCO-vu zaštitu. Vjerujem da je to bila podloga, dakle, posebnih programa iz programa ruralnog razvoja. Da vi kao nositelj obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva imate površine pod suhozidom, vi sada možete prijaviti održavanje tog suhozida i Europska komisija vam daje sredstva za održavanje tog suhozida. Evo, jedan, recimo, primjer. Drugi, recimo, primjer iz različitih projekata vezano za zaštitu okoliša. Kad smo provodili projekt The Fish Gear, projekt koji se bazira na analizu stupnja onečišćenosti mora s obzirom na plastiku mora, zajedno sa našim hidrografskim institutom i Ruđerom Boškovićom, dakle, vodećim našim institutom sa 600 znanstvenika. A znaš, to je sve nešto, to vi sve nešto. Međutim, sad smo svjedoci dnevnog čitanja velikog zagađenja mora plastikom. Sad je već i komisija pokrenula postupke zabrane distribuiranja nerazgradive plastike. Dakle, ide se ponovno u smjerova da smanjimo tu vrstu onečišćenja. Dalje govorimo o velikim klimatskim promjenama. Dakle, dva najizloženija grada na Jadranu, s obzirom na dizanje razine mora, su Split i Kaštela. Dakle, već niz projekata je prekograničnih nam je usmjereno za pripremu projektne dokumentacije, recimo za grad Kaštela, gdje je grad dobar, dakle, potentan je i prihvaća takve projektne aktivnosti, da definiramo na koji način sada već početi pripremati projektnu dokumentaciju za dizanje razine obale i rješavanje odvode grada Kaštela. Dakle, kad to počnemo pripremati, kad se to dogodi, onda je kasno. Dakle, puno je stručnjaka i znanstvenih instituta tu uključeno da se sagleda kompletno područje. Dakle, i županije, županijski programi rade na upravljanju obalnim pojasom, a ovdje je problem ne samo upravljanje obalnim pojasom, nego zaštite obalnog pojasa, da nam se ne dogodi na 7 Kaštela moraju se dignuti iznad magistrale. Dakle, dovoljno rano moramo pripremati projektnu dokumentaciju da bismo bili uspješni u povlačenju kasnije infrastrukturnih radova. Posebno bih sada ponovno istaknuo projekte koji su vezani na gospodarstvo. Recimo, zadnji poziv za poduzetničke potporne institucije, općine i gradove, kad je vezano na infrastrukturu ulaganja u gospodarske zone. Dakle, projekt Agronet, naš projekt koji smo provodili sa talijanskim partnerima, je definirao održivo korištenje poljoprivrednih površina, odnosno definirali pravce razvoja poljoprivrede u Dalmatinskom zaleđu. Dakle, iz tog projekta Agronet su iznjedrene prva najveća sredstva kad se tiče ulaganja gospodarske zone u gospodarsku zonu Trilj. Dakle, gradonačelnik je prihvatio, dakle, potentan je, želi je, idemo raditi. Dakle, idemo i mi u Rere tamo gdje su na najmanji otpor. Dakle, ne želimo mi nagovarati čelnika lokalne tijela i vući za rukav, idemo. Dakle, kad vam iznesemo ideju, ako idemo skupa. Idemo se obruš na glavu. Ako vas neko mora moliti, onda iz toga nema ništa. Dakle, taj projekt Agronet je definirao prvi 15 milijuna kuna ulaganja u komunalnu infrastrukturu jedne gospodarske zone. Međutim, prethodno je trebalo sagledati što simpatizira komisija i kontrolna tijela. Dakle, infrastruktura te gospodarske zone je specijalizirana. Dakle, shvatili smo da kroz S3, pametne specijalizacije, Europa zahtjeva specijaliziranje prema određenim područjima. Dakle, to smo specijalizirali u pravcu razvoja centra agropoduzetništva. Dakle, jedna takva projektna prijava je ocijenjena vrhunski, gdje su iste takve projektne prijave, ali koje nisu bile definirane kao specijaliziranim područjima, dobivale 43 boda i nisu prolazile. Ovakva vrsta specijalizacije i opsa projekta je dobila 93,5 bodova. Da. I ušla je za financiranje sa 15,2 milijuna nepovratnih sredstava. E sad, kad smo se tu zaigrali, kad smo ušli u to, to je iznjedrilo novo odobrenje sredstava za izradu inkubatora za gospodarstvenike i poduzetnike sa laboratorijom za kontrolu kvalitete hrane, koja je iznjedrila još 20 milijuna nepovratnih sredstava i radovi su počeli prije neki dan.
Dakle, kada smo krenuli? Krenuli smo od Agroneta prije 4-5 godina, jednog prekograničnog projekta, gdje su isto mnogi mali, a znaš ti Agronet, šta će vam to? A to je bio jedan okidač, izdaleka smo pripremili projekt da dokažemo komisiji da smo mi potentni tu i da se nastavimo dalje. Dakle, ne stajemo na tih 20 milijuna kuna. Dakle, već je sada, očekivamo doslovno svaki dan odobrenje Ministarstva gospodarstva za centar kompetencija za, iz područja prehrana i bioekonomija, za centar za samoniklo i aromatično biljne i voćne vrste, gdje unutra i ljekarna Splitsko-dalmatinska i Institut Ruđer Bošković i Veterinarski fakultet, Agronomski fakultet, Institut veterinarske kulture, gdje kroz taj projekt želimo definirati područja i kulture vezano za aromatično i ljekovito biljne voćne vrste, koje ćemo kroz CO2 ekstrakciju koja ne postoji u Hrvatskoj primjenjivati u ljekarničkoj industriji, u farmaceutskoj industriji, u industriji ljepote. Dakle, krenuli smo s jednim realno malim projektom, a završili smo na 150 milijuna kuna. A što je važnije, ne milijuni kuna, ovdje nisu važni milijuni kuna, nego su važni dodana vrijednost tog područja. Dakle, hoćemo li sijati pšenicu i kukuruz na 5000 kvadrata ili ćemo skupiti 100 OPG-ovaca koji će na istoj površini sijati anđeliku, neven, različite biljne vrste koje možemo na ekološkom uzgoju kroz CO2 ekstrakciju primjenjivati sa dodanom vrijednošću u farmaceutike, u industriji ljepote, zdravlja itd. Dakle, to su te vrijednosti koje se mogu neograničeno dalje širiti na naše otoke, na područje od Imotskog, Vrlike, pa ako hoćemo i do Like. Znači, sada uzmemo 2000 kvadrata površine pod kukuruzom i pšenicom i uzmemo 2000 kvadrata površine pod nevenom, anđelikom, nekom drugom vrstom, da, koja će po analize tla i sa stručnim kadrom koji je i projektnim partnerima koji su unutra dati koja je to podloga i koja je to najbolja kultura sa najvećom dodanom vrijednosti. Slavonski seljak, virovitički seljak po 15 kuna izvozi suhu kamelicu vani. Vraća se natrag u Hrvatskoj po 50 kuna nakon što je se preradila u Njemačkoj. Dakle, daleko više je dodana vrijednost. Ja znam da do sada su i naši OPG-ovci i seljaci, ali i privatni iznajmljivači, ovako svi mi šetamo gradom i županijom, pogotovo mi novinari, onda bi mi rekli: znaš, vidio sam, radio si neki prilog o Reri, išao sam tamo na edukaciju, pomogli su mi, pisali su mi, povukao sam novce, ovo ono. A evo sad vi ste na početku emisije spomenuli da zapravo na neki način postajete servis javnopravnim tijelima. Je li to znači da se ti ljudi više neće moći, bar ne službeno, obratiti vama, ili što to zapravo za njih znači? Poljoprivreda je moja jedna velika ljubav, hobi, da, pa čak i u zadnje vrijeme i izvan hobija sam prešao sa svojim aktivnostima. Rođen sam na selu, živim na selu i ne može ljudi. Dakle, taj dio aktivnosti ne može iz mene izići. Dakle, kad smo mi započeli sa pripremom programa iz ruralnog razvoja za obiteljska poljoprivredna gospodarstva, kad smo shvatili da imamo komparativnu prednost na mjeru 6.3, to je mjera od 15.000 eura za mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Dakle, tu smo mi konkurentni, mi ne možemo konkurirati sa velikim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, Slavoniji, Baranji, Srijemu i tako, koji imaju hektare i hektare, naš su posjed usitnjeni, mali, neriješeni imovinsko-pravni odnosi. Međutim, to je jedna mjera koja je dosta polučila odličnog rezultata. Dakle, više oko 500 naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava do sada dobilo po 15.000 eura nepovratnih sredstava. Da. Mi smo mahom organizirali radionice na 11, 12, 13 lokacija po cijeloj županiji, nebrojeno individualnih sastanaka sa njima svima, i prošla godina je završila sa nekih 7,5 milijuna eura nepovratnih sredstava koji su odobreni našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Vjerujem da to neće biti kraj, s obzirom da je prijava išla do nedavno za novi poziv, dakle treći poziv za 15.000 eura, gdje je također velik interes polučen od strane naše županije. I jako mi je žao što se mi kao javna ustanova više s time ne smijemo baviti, s obzirom da ćemo se morati isključivo baviti javnopravnim tijelima. Međutim, tijekom svih ovih godina stasalo je dosta privatnih konzultanata.
dosta dobrih privatnih konzultanata s kojima smo mi surađivali, s kojima smo u kontaktu, kojima smo razmjenjivali mišljenje, znanja, kontakte ovaj, i tako dalje i tako dalje. Važno je da privatni konzultant prihvati ono što je određeno pravilnikom, dakle da ide na one iznose koji su definirani i koji mu se odobravaju za pripremu takvih projekata. Ja znam dakle da je obiteljskom poljoprivrednom gospodarstveniku teško izdvojiti i ta sredstva, ne znajući dakle da li će proći ili neće proći. Međutim, mi smo sa popriličnom sigurnošću mogli nakon analize dokumentacije koju bi obiteljsko gospodarstvo donijelo, da li radi, da li je nezaposlen, da li je mlad, da li je koliko mu je površina na kojoj radi, koje su to kulture. Potprilike smo mi sa velikom dozom sigurnošću mogli reći tu ste negdje ili nemojte ni pokušavati. Evo, dakle, apel bi bio i na privatne konsultante da preuzmu od nas taj dio. Naravno da ja ne mogu upućivati obiteljskog poljoprivrednog gospodarstvenika na ime i prezme pojedinog konsultanta, ali već je dovoljan broj odobrenih odluka na našem području da se može između njih taj dio dobro isfiltrirati. Dakle, evo, s obzirom na potrebu, s obzirom na kapacitete koje mi imamo u poljoprivrednom dijelu, ali ne sa masovnom proizvodnjom, nego sa kvalitetnom proizvodnjom, evo, meni je žao što to nećemo moći dalje nastaviti. Jednostavno, ne smijemo, moramo jednostavno zakon poštivati je zakon. Naša je, dakle, nova uloga tijelo sa javnim ovlastima, sa državnim pečatom, prema tome zna se što iz toga može proizaći. Ali bilo je dosta značajnih projekata. Sajam Ekofiera je iznjedren iz jednog dosta malog projekta Ekobiza, dakle od svega 300.000 kuna. Međutim, taj projekt je proglašen najboljim projektom po izboru Evropske komisije pretprošle godine iz tog područja, znači edukacije i obrazovanja i pripreme, i njega smo izradili Ekosajam Fieru, koja, evo, sad je na granici da li ćemo ga moći provoditi i ove godine ili nećemo. Provodimo jedan med projekt MDNet se zove, vezano je za popularizaciju naše hrane, proizvodnje i distribuiranje prema tržištu. Možda ga još ove godine uklopimo u taj projekt MDNet, s obzirom da možemo započeti projekte i završiti bez obzira da li su OPG ili neko drugi. Dakle, ako smo vam prijavili projekt kao OPG-ovcu, onda ćemo ga mi i završiti. Naravno, izvijestit ćemo kontrolna tijela, posložiti kompletnu dokumentaciju i mi ćemo vas pratiti dokle vam projekt ne završi. Dakle, iza toga ćemo morati, nažalost, evo, prestati sa tom vrstom aktivnosti. Da, ali bitno je da naši gledatelji znaju zapravo da to nije stvar koju vi želite, nego jednostavno je donesen zakon i koji definira vaše ovlasti i dužnosti. Tako je. Tako da ne radi se o vašoj dobroj volji ili nevolji, nego jednostavno svi mi moramo poštivati hrvatski zakon. Tako je. Projekt Culinary Heritage koji popularizira naše konobe, našu hranu. Da. Dakle, što smo želili postići? Kada uberete zelenu smoku i prodate na tržnici, ona ima 1 kunu. Da. Ako ste samo osušili, pa je prodali kao suhu, to je druga razina. Je. Ako ste tu suhu poslužili kroz marmeladu u hotelu, u restoranu, ona ima dodanu vrijednost. Je. Ako ste poslužili uveče kroz palačinke, to je još jedna dodana vrijednost. Dakle, krenuli smo sa tu, završili smo na tu. Dakle, to je ta dodana vrijednost samog proizvoda i to smo želili postići. Mislim da smo kroz niz ovih projekata dosta dobro to kanalizirali, a vjerujem da će to obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja su već krenula u to da će i nastaviti u tom dijelu. Dakle, željena ne bila multiplicirati efekte. Dakle, svaki ovaj evropski projekt, on pokušavamo ga naciljati da što više izazove multiplikativnog efekta na gospodarstvo. Dakle, najkonzervativniji izračun uložene kune je multiplicira na 5 kuna. Da. U najkonzervativnijim sektorima. Da ne govorim o IT sektoru koji multipliciraju do 15 kuna. Dakle, poneki načelnici gledaju, a što ja imam od toga, jer imam samo 10 kuna prireza iz njegove plaće. Ali pogrešno. Dakle, on plaću potroši okruženje. Da. Pa je on multiplicira promet u nekom marketu.
Pa je vlasnik, direktor toga marketa rekao, je, ima prometa, dovoljno, nećemo otpustiti jednu radnicu. Pa ta radnica koja nije opuštena vrti i ona multiplicira u okruženju. Pa je ulilo gorivo, pa nije ona sa benzinske postaje otpuštena jer ima dovoljno prometa. Dakle, na taj način pokušavamo sagledati projekte. Izuzetno je teško precizno naciljati projekte, jer nikad mi nismo sigurni što će nam proći. Dakle, na prekograničnom pozivu sa Italijom, prošli poziv, mi smo prijavili 54 projektne ideje. 54. Prošlo nam je 14. Da. I od ovih 14 me boli glava jer je to već previše i po kapacitetima našim kadrovskim i financijskim i svakakvim, ali ćemo izgurati. Možda nam nisu prošli neki projekti koje smo željeli da prođu, a prošli su možda oni koji su negdje na granici. Međutim, od 50 ukupno odobranih projekata na prekograničnom pozivu sa Italijom, na Interregu sa Italijom, 14 je projekata u kojima je RERA partner. Dakle, od 50 je 14 gdje se cijeli Jadran mogao javiti sva javnopravna tijela. Dakle, dovoljno govori o našim kompetencijama za samo dobivanje projekata. A gospodarski projekti su mi uvijek draži ono, pravi gospodarski projekti nego zovemo ih mi soft projekte. Da. Međutim, i oni su važni, tako da provodimo i nekoliko projekata koji se vežu zapošljavanja, edukacije gospodarstvenika, pronalaženja ciljanih skupina za neki gospodarski sektor, tipa projekta Sparta, koji je jako zanimljiv projekt. S jedne strane imamo nezaposlene, s druge strane imamo gospodarstvenike. Gospodarstvenici imaju svoje potrebe, nezaposleni imaju svoje potrebe, uvozimo radnu snagu i ne približavamo se. Škole ne izbacuju dovoljno kadra koje je potrebno gospodarstvu. Što se to u Hrvatskoj dešava? Dakle, kroz projekt Spartak sa projektnim partnerima želimo pronaći koja je to sredina. Da. Dakle, to ne ovisi samo ni o gospodarstveniku, ni o školi, ni o zaposleniku, nego ovisi o centralnoj državi, o poreznoj politici, o različitim politikama, politici. O puno faktora to ovisi. Dakle, kroz taj projekt ćemo pokušati definirati koja je to sredina. Ako samo pitaš poduzetnike, krivi su nezaposleni, ako pitaš nezaposlene, krivi su poduzetnici. Ako pitaš jedne i druge, kriva je država. Je. Dakle, istina je obično negdje po sredini sistemom ustupaka da imamo gdje je ta granica izdržljivosti poduzetnika. Dakle, ne može poduzetnik dati nešto što nije da radi. Je. Dakle, imamo potrebe amortizacije sredstava, kreditiranja, svega. Dakle, bio sam 8 godina poduzetnik, znam potrebe. S druge strane sam bio u javnom sektoru, znam potrebe javnog sektora. Je. Evo. Istina. Dakle, jedan zanimljiv projekt. Evo. Tako, u tih 37 projekata uvijek su mi draži oni koji nam se tiču gospodarstva i koji pridonose zapošljavanju u našoj sredini. Upravo sam lokal patriot, onda sam nacional patriot, a onda tek je Njemačka, Irska. Da. Da. Rekli ste da je istina negdje po sredini, ali mi smo došli do samog kraja. Ja vam od srca čestitam na svemu što radite. Želim vam uistinu puno sreće u svim budućim projektima koje RERA organizira i evo da uistinu i dalje vozite onim pravim putem, baš kao nekada RERA. Hvala vam velika na gostovanju u Europskom formatu. Evo, hvala i vama i svakako potrebna i vaša pomoć, odnosno pomoć medije. Uvijek ste imali i imat ćete, znate da pratimo sve vaše projekte i to ćemo raditi i dalje. A dragi gledatelji, radite i vi dalje upravo što ste sada radili. Gledajte televiziju Jadran i vidimo se za 2 tjedna u isto vrijeme i na istom mjestu. Laka vam noć.